Jedna važna posljedica klimatskih promjena je podizanje morske razine. I da bi se to podizanje istražilo, treba gledati nekoliko dijelova klimatskog sustava. Prije svega atmosferu, kriosferu i oceane. Kad je riječ o atmosferi, tamo se očituje dotok topline, tako da se temperatura podiže. Dio te topline ulazi u more i more se pritom širi, dakle dolazi do ekspanzije i podiže se morska razina. Kad je riječ o kriosferi, ono što je važno, to su oni dijelovi ledenog sustava koji se nalaze na kopnu. To znači ledenjaci u brdima, to znači ledeni pokrov na Grenlandu, to znači ledeni pokrov na Antarktici. Kad se ti dijelovi ledenog pokrova otapaju, onda dolazi do podizanja morske razine. I na posljedku treba gledati oceane, kad imamo jedanput te protoke topline na površini oceana i protoke vode koji doprinose podizanju morske razine, onda oceanski modeli, oceanski podaci dokumentiraju način na koji to dovodi do podizanja morske razine. U novije vrijeme imamo mareografska mjerenja, znači od 19. stoljeća, ona pokazuju također neke promjene iz godine u godinu, promjene iz desetljeća u desetljeće, ali najvažniji je ponovno trend i taj trend iznosi nekih 17 cm kroz 100 godina. Puno je truda uloženo u to da se interpretiraju te promjene i ti trendovi. Dakle, postoji cijeli niz radova. Prema jednom od novih radova, koji je izašao prošle godine, vrlo jasno izlazi da su tom trendu dominantno doprinijeli otapanje ledenjaka, onih koji se nalaze u brdima, ekspanzija vodenog stupca zbog zagrijavanja i otapanje ledenog pokrova na Grenlandu. Postoje još dva faktora koji mogu utjecati na morsku razinu. Jedno je ledeni pokrov na Antarktici, a drugo je stanje kopnenih voda, koje mogu doprinositi porastu morske razine ili dapače spuštanju. Međutim, ta dva zadnja faktora su manje važni. Kad je riječ o budućnosti, onome što će se dešavati u sljedećih 100 godina, smatra se da je dobro prihvaćen raspon od 26 do 82 cm podizanja morske razine gledajući globalno, kao jedan prosjek za svjetske oceane. Nekoliko riječi o Sredozemnom moru i o Jadranu. Naime, treba reći da kad se govori o globalnim vodostajima, to može biti nešto drugačije nego kad se govori o ovakvim zatvorenim morima kao što su Sredozemlje i Jadran. Radili smo analizu, dakle, postojećih podataka za to područje i usporedili sa podacima za Atlantik ispred Sredozemlja. I jasno se vidi kad gledate situaciju u Atlantiku, dakle ispred Sredozemlja, to je vrlo slično globalnim vodostajima. Međutim, čim uđete u Sredozemlje, zapadno Sredozemlje ili recimo u Jadran, bitno drugačija situacija. Dakle, što smo tu imali? Imali smo negdje do 50. godina prošlog stoljeća podizanje morske razine, onda negdje od 50. do 90. dosta stabilnu morsku razinu. Bitno drukčije nego što je bilo globalno. I na posljedku od 90. na sad opet podizanje morske razine. Dakle, tu se javlja nešto što zovemo multidekadnom oscilacijom koja ima period negdje od 60 do 80 godina. Zašto se ona tako jako očituje u Sredozemlju i Jadranu? Pa vjerojatno bar dva razloga. Jedno je da se tu očituje ne samo širenje vodnog stupca zbog zagrijavanja, nego i kontrakcija zbog salinifikacije, zbog porasta saliniteta. A s druge strane, očituje se i tlak zraka i vjetar. Ono što se na globalnoj skali ne vidi, na ovoj regionalnoj se vidi. Rade se projekcije za Sredozemlje i za Jadran i za budućnost i također se uočava, dakle, da bi moglo doći do donekle suprotnog djelovanja ova dva efekta, dakle zagrijavanja s jedne strane i salinifikacije s druge strane. Međutim, postojat će i ovaj porast morske razine zbog povećavanja mase svjetskih oceana. On će vjerojatno biti sličan u oceanima kao i u Sredozemlju i Jadranu, dakle možemo očekivati za Sredozemlje i Jadran također podizanje morske razine, ali možda nešto ublaženo zbog ovih efekata temperature i saliniteta. I na kraju par riječi o poplavama kod nas, dakle prije svega u Jadranu. Kako se javljaju u svijetu, tako se javljaju i u Jadranu. Dakle, olujni uspori povezani sa ciklonama, niskim tlakom, jakim južnim vjetrom dovode do poplavljivanja, prije svega sjevernog Jadrana. A najpoznatije su naravno poplave u Veneciji koje se opažaju 1000 godina. Međutim, ono što je važno, to je da smo novije vrijeme naučili da ovisno o tome kakve su vrlo male razlike u polju vjetra i tlaka, može se desiti da je u nekim situacijama više poplavljena zapadna obala, Venecija i tako dalje, u nekima više istočna obala, pa se očituju te poplave i u Hrvatskoj sve čak namo negdje do Splita u novije vrijeme. Jedan od novih slučajeva poplava bio je 12. studenoga 2019. kad je to bila druga najveća poplava u Veneciji. Međutim, tad se zapravo desilo jedno 5 poplava unutar tjedan dana. I to je vrlo jasni znak klimatskih promjena. Dakle, nemamo više jedan izolirani slučaj poplave, nego imamo niz poplava unutar tjedan dana. To je ono bitno što je
što na neki način obilježava klimatske promjene, a to je da ovakvi ekstremni događaji, pa i događaji poplava, postaju intenzivniji, ali postaju i češći i postaju dugotrajniji. Zaštita u Jadranu je također moguća. Poznato je da se grade brane ispred Venecije, to se tamo može jer je Venecija unutar lagune, postoje 3 otvora pa su napravljene brane i one su prošle godine 2020. počele raditi. Uspjeli su u nekoliko navrata spriječiti poplavu u Veneciji. U jednom navratu nisu jer izgleda postojala neki problem od komunikacije između onih koji prognoziraju poplave i onih koji upravljaju branama. I što na kraju reći za Jadran i za Hrvatsku. Postoji jedna vrlo zanimljiva studija koju su napravili njemački kolege i koja pokazuje da se u Hrvatskoj do kraja 21. stoljeća može očekivati godišnje štete od ovakvih poplava morem u iznosu od 1 do 9 milijardi dolara. Dakle, to su vrlo veliki iznosi za Hrvatsku, a zbog toga je Hrvatska jasno jako zainteresirana za ublažavanje klimatskih promjena, jer naravno što će biti klimatske promjene slabije, to će biti štete manje. Međutim, isto tako treba i nešto dugoročno poduzeti na planu zaštite. To ne mogu biti brane, većina hrvatskih gradova se ne mogu braniti na taj način. Ono što može biti, to je izgradnja sustava sa obalnim planovima koji ne dozvoljavaju da se gradi tamo gdje je nesigurno. To je dugoročno planiranje koje će minimizirati štete krajem ovog stoljeća. Mislim da je to jako važan pristup, izrada dobrih obalnih planova i mislim da projekt Adria Adapt ide u pravom smjeru kad upravo promovira takvu ideju. Raditi dobre obalne planove i graditi za budućnost.